korisnika i 12 zaposlenika. Do sada je pristiglo nalaza od kojih je 13 pozitivnih osoba, jedna od tih 13 je umrla, riječ je o starijoj ženskoj osobi i 20 negativnih osoba. Stožer Karlovačke županije je na sastancima sinoć i danas razradio sve resurse što se tiče brige i skrbi što njegovatelja, što medicinskih sestara, budući je 9 osoba od 12 zaposlenih u samoizolaciji. Tako će iz Doma Sveti Antun i Zavoda za njegu u kući brinuti u tom periodu dok su ljudi u samoizolaciji o osobama koje su zdrave, dakle korisnici na području Doma za starije i nemoćne. Ujedno smo razmatrali i sve resurse za zbrinjavanje u bolnicu. U ovom trenutku je prijevoz oboljelih sa doma na području grada Ozlja u opću bolnicu Karlovac i oni će biti adekvatno zbrinjeni. Dakle, na stožeru su poduzete sve potrebne radnje da se zbrinu kako pozitivne osobe, a tako i da se dalje vodi briga o osobama koje su negativne, da imaju adekvatnu i zdravstvenu skrb i njegu na području gdje se je taj proboj virusa desio. Mi smo danas ujutro naručili još dodatnu medicinsku zaštitnu opremu i ova je u ovom trenutku na putu prema stožeru Karlovačke županije, tako da stožer raspolaže sa dovoljnom opremom zaštitnom medicinskom opremom. Ujedno želim apelirati na sve domove i ustanove za zbrinjavanje starijih i nemoćnih osoba da je u ovom tijeku dostava odluke o zabrani ulaska u domove za starije i nemoćne od Stožera Republike Hrvatske i apeliram na sve naše stanovnike koji imaju svoje roditelje, rođake, prijatelje u domovima da ih ne posjećuju i s time štite kako njihovo zdravlje, tako i zdravlje zaposlenika, a prije svega i sve ostale, dakle žitelje naše županije. Ukoliko budemo odgovorni, pridržavali se mjera, imati ćemo dobru epidemiološku situaciju na području naše županije, a čuvat ćemo i resurse naših zdravstvenih ustanova, našeg osoblja u zdravstvenim ustanovama i na tome doista vam hvala. Hvala načelnice. Sada pozivam ravnatelja Zavoda za javno zdravstvo Karlovačke županije. Dobar dan, ja vas sve najprije srdačno pozdravljam. Ja bih krenuo od toga da danas je 4. dan kako Zavod za javno zdravstvo preuzeo od opće bolnice drive-in testiranje. Do sada, to je sa današnjim danom, je uzeto 441 uzorak, od toga je obrađeno 420, ostali pristigli tijekom dana danas i su u obradi, te će biti obrađeno u roku od 24 sata. Iskoristio bi ovu priliku, kako smo već napominjali i kroz medije, da nalazi stižu doktoru primarne prakse. Znači, svi koji su upućeni preko e-uputnice, njihov primarni doktor, kod njega će naša služba za mikrobiologiju poslati nalaz. Te molim doktore, ja znam dolazi do problema, doktor radi popodne, nema ujutro ko čitati nalaz. Evo, ovim putem apeliram na te doktore da svojim pacijentima da im ustupe taj nalaz kako ne bi dolazili do problema, jer znamo ljudi idu i na operativne zahvate i neke druge pretrage, te im je izuzetno potrebno da u određenom vremenu imaju taj nalaz da su negativni, da mogu obaviti taj dio pretrage. Što se tiče tamo drive-ina, za sada sve funkcionira dobro. Apeliram da ljudi tamo ne dolaze po informacije. Znači, drive-in nije mjesto informiranja, kada mogu doći, koliko košta. Znači, to ima sve na našim mrežnim stranicama Zavoda za javno zdravstvo. Svi podaci su tamo, podaci za plaćanje. Čak sad razmišljamo, na stožeru smo razmišljali da razdvojimo jedan dio drive-ina i walk-ina. Znači, to ćemo vidjeti još od drugog tjedna, da bi od 8 do 10 drive-in bio, onda bi bilo sad vremena pauze i
u periodu od sat dva bi bio walk-in, jer sad se dešava da se miješaju pješaci i vozila, to malo otežava radi sigurnosti i naših zaposlenika, a i samih pacijenta koji dolaze na uzrokovanje. To je to. Za sada toliko. Da. Ravnatelj Opće bolnice Karlovac Nikšanci. Evo, lijepi pozdrav svima. Što se tiče Opće bolnice Karlovac, znači u ovom trenutku je 11 pacijenata koji se nalazi u Općoj bolnici Karlovac na našem COVID odjelu. Njihovo opće stanje je zadovoljavajuće, osim jedne starije ženske osobe koja ima izrazite komorbiditete, odnosno ima 89 godina i ona je u dosta lošem stanju, tako da ćemo vidjeti, pratimo stanje što se tiče toga. Što se tiče ovih 12 pacijenata koji su sada u dolasku iz doma, oni su skoro svi dobrog općeg stanja, 3 ima samo laganu temperaturu, a 4 pacijenata zapravo je i nepokretno, tako da u ovom trenutku dok sada razgovaramo, svi pacijenti su u procesu zbrinjavanja, zaprimanja u Opću bolnicu Karlovac. Ovo ostalo što mogu kazati, to je da Opća bolnica Karlovac, bez obzira na ovaj režim koji je praktički cijelo vrijeme traje, svi ostali programi se odvijaju i dalje normalno i upravo zbog ovog cijelog režima koji je praktički od ožujka zapravo omogućava da se svi pacijenti i kompletno pružanje zdravstvene njege koja pruža Opća bolnica Karlovac može odvijati nesmetano, bez naravno nekakvih ograničenja i tako dalje. Evo, to je za sada je to. Evo, hvala ravnatelju, evo možete postaviti pitanje. Kako nam možete reći od ovih danas 14 novooboljelih, je li ovih 13? Ne. Dakle, izvještaj koji ste dobili ujutro odnosi se na testiranje od jučer i 13 novo oboljelih, -1 nažalost umrli, nije unutar ovih 14 koji ste dobili ujutro izvješće. Dajte mi recite kako je organiziran sad rad u tom domu? Dakle, u domu se brinu za korisnike ljudi koji su negativni, koji nisu pozitivni na koronavirus. Trenutno je dezinfekcija prostora nakon što su otišli i nakon tog vremena ljudi iz ostalih naših ustanova gdje smo u komunikaciji sa ravnateljima dobili dodatne ljudske resurse će se brinuti o njima. A rekli ste da ovi oboljeli iz doma idu prema bolnici Karlovac. Tako je, oni su u ovom trenutku na putu za bolnicu Karlovac. Znači li to da će u bolnici uz ovih 11 onda biti još 12? Tako je. To je prema proceduri Zavoda za javno zdravstvo i uputama da svi oboljeli iz domova za starije i nemoćne se bez obzira kakve simptome, koliko teške simptome imaju, upućuju na bolničko liječenje i brigu. Ima li bolnica onda dovoljno kreveta s obzirom na ovu novonastalu situaciju? U ovom trenutku bolnica raspolaže sa dovoljnim brojem kreveta i razmatrano je na stožeru, još će na večer biti dodatnih 30 kreveta na raspolaganju, ali ja vas molim da o tome ravnatelj izvijesti. Zdravstveno stanje preostalih 12 iz doma, znamo li kako je njihovo zdravstveno stanje iz doma, ovih 12 pozitivnih? Sada vam je rekao ravnatelj, sada vam je rekao da su 4... Ne, da su 4, možeš ponoviti. Još jedan put ponoviti, znači 11 pacijenata je koji su trenutno bili u Općoj bolnici Karlovac od ranije zaprimljeni. Danas, kada dođe ovih 12 pacijenata, ukupno će biti 23. Znači, stanje ovih koji dolaze iz doma danas pozitivni je tako da je 3 pacijenata ima laganu temperaturu. Tako. Dajte onda još recite kako će biti organizirano za slučaj. Tako je. Znači, mi imamo naravno razrađeni i krizni stožer je danas zasjedao kao krizni stožer bolnice i razrađujemo sve scenarije. Biće dovoljno i količine kreveta i količine mjesta i sa, ono što se kaže, sa pripremom i za kisik i za sve ostalo što je potrebno da zapravo funkcionira ukupno svi ti kreveti funkcionira u takozvanom COVID režimu, ali naravno bolnica i dalje opet još jedan put napominjem, svi ostali programi koji su predviđeni u bolnici u cijelosti se odvijaju neometano u odnosu na ovu situaciju. I odvijat će se i dalje.
Ja imam jedan upit koji je pristigao u međuvremenu putem maila od dopisnice HINA-e Vesne Horvat, nevezano za ovaj slučaj, ali postavit ćemo ga da ona moli informaciju da je među djelatnicima Državnog odvjetništva u Karlovcu registrirana pojava virusa, da li je zaražen netko od posjetitelja, mjerili se temperatura djelatnicima, odvjetnicima i drugim posjetiteljima zgrade pri ulasku u zgradu sudova i druge institucije i ustanove Karlovačke županije. Evo, to mogu ja odgovoriti, ja takvu informaciju nemam da je neko zaražen. Ako je ta informacija točna, epidemiološka obrada je u tijeku, te će se više znati nakon same obrade. A što se tiče mjerenja temperature i upisivanja posjetitelja, mislim da je to i svaka ustanova i javna dužna prema nekom svom protokolu napisati. Evo ga, mi striktno u Zavodu za javno zdravstvo svakom djelatniku jutro se mjeri temperatura, te se upisuje na jedan list i svaki posjetitelj koji dolazi isto tako u našu ustanovu, mjerena mu je temperatura, dobiva masku i rukavice, te po potrebi si dezinficira u međuvremenu ruke. To je na svim javnim ustanovama da zaštitimo sebe prvenstveno, naše zaposlenike, pogotovo u zdravstvu, a i sve naše posjetitelje. Kakva je situacija u školama i što je sa prelaskom u Sloveniju? Čuli smo da je Slovenija zatvorila granicu prema Hrvatskoj, je to točno? I što je sa osnovnim i srednjim školama? Jasno, za sada što se tiče škola, ove informacije koje smo proslijedili u redovitom izvješću su mjerodavne tijekom... Nismo dobili za škole, danas nismo. Jasno, znači sve informacije koje su do sada dobivene su mjerodavne. Tijekom dana se obrađuju, ostale informacije koje ćemo zaprimiti prosljeđivat ćemo onako kako budu nove. Ove informacije nemamo nikakvih novih informacija. Recite možda još samo ne znam kratko vezano za ovaj Karlovački dom umirovljenika, kakva je tu situacija? Hoće oni preći onaj sustav možda kako su radili prije par mjeseci? Za sada nismo razmišljali još o sustavu da bi bila radna izolacija. Ona se u tom trenutku pokazala dobrom jer smo čuvali ljudske resurse i zaposlenike. Za sada smo još uvijek na ovakvoj preporuci da se zabranjuje posjet, ne idemo u radnu izolaciju. Znači danas niste dobili informaciju o jednom razredu iz Mioša koji je morao u samoizolaciju? Ne, danas evo bili smo ujutro, nije došla informacija do nas. Znači, ovaj izvještaj koji vi dobijete, koji mi šaljemo, znači to je unutar 24 sata. I da razlučimo, znači do tada podatke koje mi dobijemo, mi vama sve pošaljemo. Sad ako je to bilo poslije 10-11 sati, nakon čega mi sastavljamo izvještaj, to će ući znači, u izvještaj za sutra. Da se ne bunimo oko te... Stožer nažalost nije dobio takvu informaciju. Dakle ovako, pitanje je iznimno dobro. Apeliramo u ovoj situaciji sve ravnatelje da apsolutno kako obavještavaju Zavod za javno zdravstvo, da u tom trenutku odmah nakon saznanja u školama pošalju informaciju u Stožer Karlovačke županije. A za granicu nemamo ništa? Ne znamo to. Evo, Veliki je broj. ako nema više pitanja, zahvaljujem vam.